glava 30. Riječ koja dođe Jeremiji od Gospoda govoreći. Ovako veli Gospod Bog Izraelov govoreći. Napiši u knjigu sve riječi koje ti govorih. Jer evo idu dani, govori Gospod, kad ću povratiti roblje naroda svojega Izraela i Jude, govori Gospod, i dovešću ih natrag u zemlju koju sam dao ocima njihovim i držat će je. I ovo su riječi koje reče Gospod za Izraela i Judu, jer ovako veli Gospod. Čusmo viku od prepadanja, straha, a mira nema. I pitajte i vidite, e da li muško rađa? Zašto dakle vidim gdje se svaki čovjek drži rukama svojim za bedra svoja kao porodilja i u svih se promijenila lica i poblijedjela? Jaoh, jer je velik ovaj dan, nije bilo takoga, i vrijeme je muke Jakovljeve, ipak će se izbaviti iz nje. Jer u taj dan, govori Gospod nad vojskama, slomiću jaram njegov zvrata tvojega i sveze tvoje pokidaću, i neće ga više tuđini nagoniti da im služi, nego će služiti Gospodu Bogu svojemu i Davidu caru svojemu, kojega ću im podignuti. Ti se dakle ne boj, Jakove slugo moj, govori Gospod, i ne plaši se Izraele, jer evo ja ću te izbaviti iz daljnje zemlje, i sjeme tvoje i zemlje ropstva tvojega, i Jakov će se vratiti i počivati, i bit će miran, i nikoga neće plašiti. Jer sam ja s tobom, govori Gospod, da te izbavim. I učinit ću kraj svim narodima među koje sam te rasijao, ali tebi neću učiniti kraja, nego ću te pokarati smjerom i neću te ostaviti sasvim bez kara. Jer ovako veli Gospod, smrtan je polom tvoj i rana tvoja ljuta. Nema nikoga koji bi se primio tvoje stvari da te liječi, nema lijeka koji bi ti pomogao. Svi koji te ljube zaboraviše te, ne traže te, jer te udarih udarcem neprijateljskim, karom žestokim, za mnoštvom bezakonja tvojega, za silne grijehe tvoje. Zašto vičeš radi rane svoje, smrtnoga bola svojega? Za mnoštvo bezakonja tvojega, za silne grijehe tvoje činim ti to. Ali svi koji te proždiru, proždrijeće se, i neprijatelji tvoji svikoliki otići će u ropstvo, i koji te gaze, bit će pogaženi, i svi koji te plijene, daću ih da se opljene. Ja ću te iscijeliti i rane ću ti izliječiti, govori Gospod, jer te zvaše otjeranom, Sionom kojega niko ne traži. Ovako veli Gospod, evo ja ću povratiti iz ropstva šatore Jakovljeve i smilovaću se na stanove njegove. I grad će se sazidati na mjestu svom i dvor će stajati na svoj način. I iz njih će izlaziti hvale i glas ljudi veselih, jer ću ih umnožiti i neće se umaljivati, i uzvisit ću ih i neće se poniziti. I sinovi će njegovi biti kao prije, i zbor će njegov biti utvrđen predamnom, i pohodit ću sve koji mu čine silu. I knez će njihov biti od njih, i vladalac će njihov izlaziti isred njih, i daću mu da pristupa i pristupa će k meni. Jer ko je taj koji se usuđuje pristupiti k meni, govori Gospod. I bit ćete mi narod, i ja ću vam biti Bog. Gle, vihor Gospodnji, gnjev, izaći će. Vihor koji ne prestaje, pašće na glavu bezbožnicima. Neće se povratiti žestoki gnjev Gospodnji, dokle ne učini i izvrši što je naumio u srcu svom. Na pošljetku ćete razumijeti to.